A meni se u studiju pridružila i moja prva današnja gošća, to je bivša ministrica vanjskih poslova Vesna Pusić. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan. Što možemo očekivati od ovog današnjeg sastanka ministara vanjskih poslova Europske unije? Dobro pitanje i težak odgovor. Nažalost, mislim da najviše što možemo očekivati je neka ubrzana, odnosno neka odluka o ubrzanom transferu određenih novaca, financijskih sredstava iz Europske unije, odnosno iz europskog proračuna prema Turskoj. Dogovor koji je i ovdje spomenut, sporazum iz 2016. govorio je 6 milijardi. Tu je nešto ispod 5 i nešto je prikupljeno, ali je preneseno Turskoj, mislim, ispod 3 ili oko 3 milijarde eura. Dakle, samo polovica od onog što je dogovoreno i to je jedan od turskih prigovora. To je, po mom mišljenju, jedno rješenje iz nužde, moglo bi se reći dosta cinično rješenje, da se da Turcima novac da se oni brinu za ta 4 milijuna ljudi. U ove 4 godine od 2016. do danas de facto nije u Europi puno napravljeno što se tiče nekog rješavanja problema na izvoru, a izvor je u velikoj mjeri rat u Siriji. Nisu svi izbjeglice iz Sirije, ali glavnina je iz Sirije. I ovo loptanje s ljudima u najvećoj nevolji je zapravo jedna tragedija. Momentalno rješenje je svakako da se Turskoj pomogne, jer je činjenica, bez obzira što možemo biti vrlo kritični prema ovakvom korištenju izbjeglica kao sredstva za pritisak politički, činjenica je da Turska godinama brine o milionima, čini se otprilike 4 miliona izbjeglica na svom teritoriju. Situacija u odnosu na 2015. i 2016. je različita utoliko da je onaj prvi izbjeglički val imao, s jedne strane, bio dočekan u Europi u najmanju ruku od najveće i najpoželjnije destinacije, a to je bila Njemačka, sa nekom vrstom dobrodošlice, odnosno sa nekom vrstom suosjećanja. Brata su vam otvorene. I pomoći tim ljudima i naravno sa idejom da je to jednokratno i da će se, nakon što se ljudima pomogne, riješiti situaciju u Siriji. To danas više nije, kao što je poznato, nijedno dobro djelo ne prolazi nekažnjeno, pa je tako za to dobro djelo Angela Merkel doživjela mnoge kritike, ali u tom trenutku ja smatram da je bila apsolutno u pravu i spasila obraz Europske unije, a na neki način i, ja bih rekla, neku demografsku injekciju njemačkom društvu osigurala, naravno pod pretpostavkom dobrih integracijskih mehanizama u Njemačkoj, a čini se da to ipak funkcionira. Danas je situacija drugčija. Danas, dakle, nijedna država nema otvorena vrata. Međutim, Europska unija nema ni rješenje. Jedna od stvari koja se također dramatično promijenila, ja sama sam se šokirala kad sam na to pomislila, a to je da u ovom trenutku svi gledamo prema Rusiji kao rješenju. Dakle, gledamo, bez obzira koliko su Rusi također uključeni u konflikt u Siriji, ali gledamo prema Rusiji kao nekoj zemlji koja će se pojaviti sa nekim rješenjem i svi smo fokusirani, recimo, na sastanak Putin-Erdogan, da bi se odatle došlo neko rješenje, a Europska unija de facto samo gleda o tome kako će zaustaviti taj, da tako kažem, zapravo turski potez. Jer to je, o tome se radilo i 2015. moram reći. Dakle, da to nisu bili ljudi koji su spontano krenuli prema Europi, nego ljudi koji su korišteni kao pritisak na Europu. Dobro, a koji bi u ovom trenutku bio krajnji politički cilj Erdoganov?
Pa, dobiti više novaca. Moje mišljenje je da zapravo Erdogan kad kaže dobiti više novca, na to bi ga ja podržala, iskreno rečeno. To je ono što je dogovoreno. Jer po tome ne samo da je dogovoreno, nego zaista Turska zaslužuje, obzirom na tu činjenicu. Zamislite negdje u Europi da se pojavi sada 4 miliona izbjeglica koji su na teritoriju jedne zemlje. Zaslužuje pomoć i solidarnost. Međutim, mislim da se to sada malo pomaklo još u jednom drugom pravcu i da Erdogan želi dobiti neku vrstu podrške ili odobravanja, čak ili prešutnog odobravanja njegove politike u Siriji od strane Europe. A to mislim da je nemoguće, odnosno koliko možemo sada vidjeti, Europa se ne usudi to žestoko osuditi zato jer se boji upravo te reakcije sa turske strane da će otvoriti vrata i pustiti milijun ljudi bez daljnjega je moguće prema Europi, a s druge strane ne može niti dati podršku politici u Siriji i zato svi gledaju na te odnose između Turske i Rusije, da zapravo Rusija tu koja je već na neki način dobila Siriju na svoju stranu, da tako kažem, i nešto više, da ona ispregovara oni su sad ispregovarali primirje. To primirje je, kao i svako primirje, nije mir. Dakle, privremeno podijelilo je Idlib. S druge strane, Idlib je de facto zadnji dio Sirije koji nije još pod kontrolom Asadovom, dakle Asadovog režima, koji podržava Rusija i koja je sada, ja bih rekla, uz možda Iran donekle, ali Rusija apsolutno glavni arbitar, da tako kažem, u Siriji i čini se, nažalost, da je nažalost, bilo bi bolje da su i neki drugi prisutni, ali jedina koja je tu u stanju proizvesti neki izlaz iz te tragedije. Kada govorimo o ruskim političkim ciljevima, koliko je njima u interesu ovakva situacija u Europi, činjenica da nam se stalno prijeti sa tim otvaranjem granica, je li to nešto što je Rusima u interesu? Pa, gledajući politiku predsjednika Putina u zadnjih, recimo, 5 godina ili u zadnjem razdoblju, to je svakako nešto, destabiliziranje Europe je svakako nešto što je konzistentno sa ruskom politikom. Mislim da je to počelo negdje onako vidljivo i aktivno, vjerojatno na nekom niže razini, odnosno manje intenzivnoj razini i ranije, ali baš vidljivo i aktivno negdje 2014. vezano na one sporazume koje je Europska unija potpisala sa Ukrajinom i Gruzijom. I tu je Rusija smatrala da se tu njima ulazi u nekakvu njihovu direktnu sferu interesa i počela tretirati i Europsku uniju, a ne samo NATO kao što je nekad bilo, kao direktnu prijetnju. I destabilizirati Europu uglavnom kroz financiranje i podršku ekstremnoj populističkoj desnici u Europi. O tome već postoje vrlo zanimljive analize i studije. I kroz to je zapravo bila prilično efikasna u destabiliziranju Europe, recimo u Francuskoj, pokreta Marie Le Pen, do raznih takvih ekvivalentnih političkih pokreta. Pa ja bih rekla i vrlo aktivna u tom pogledu i u jugoistočnoj Europi. Dakle, to destabiliziranje je apsolutno konzistentno s onim što je Rusija do sada radila što se Europe tiče. Što se Sirije tiče, oni tamo imaju vojnu bazu u Latakiji, dakle na toplom moru. To je uvijek bio ruski cilj. I obzirom da je na neki način Amerika abdicirala od svega toga, Europa se koliko god naglašava, pogotovo ova komisija, da će ona biti neka geopolitička sila,
Za sada se kao takva nije profilirala, ali moram reći da je čak i prethodna administracija, dakle, koja je bila sasvim drugčije orijentirana, prethodna američka administracija, je smatrala da je njihova odgovornost Irak i Afganistan, ali ne Sirija. Ja to znam iz prve ruke da su oni smatrali da Siriju treba rješavati Evropska unija. Međutim, za sada se nije zapravo tu pokazala na visini zadatka. Sad se vidi da u proteklih 4 do 5 godina Evropska unija zapravo nije napravila ništa u tom pogledu. Nije napravila ništa u pogledu, recimo, rješavanja situacije u Siriji. Sad je rekla da želi biti geopolitička sila. Ako želiš biti geopolitička sila, moraš imati neku snagu, moraš imati neki stav. Za početak moraš imati zajedništvo. Ja inače uvijek tvrdim da osim toga moraš biti u stanju i da konsolidiraš svoj teritorij, a tvoj teritorij je i Zapadni Balkan. Dakle, tu se moraš prvo pokazati da si neki faktor, što bi se reklo. Da bi mogao ići dalje. Ići dalje. Koliko u ovom trenutku može biti uloga pa i autoritet Angele Merkel? Ona je dalje ima ogromni, ja bih rekla, najveći autoritet, bez obzira na činjenicu da je sama najavila svoj odlazak. Njezin utjecaj i autoritet su veliki, ali na ovu temu se ona naravno sada drži suzdržano jako, zato što je mnogi i u njezinoj čak stranci, da ne kažem u Njemačkoj i u drugim europskim zemljama, optužuju da je na neki način doprinjela izbjegličkoj krizi, što mislim da je potpuno pogrešno, ali je politička činjenica. Dakle, u politici uvijek morate računati s onim kakav je dojam, a ne šta je istina. Dakle, politička je činjenica da je mnogi optužuju da je ona doprinijela izbjegličkoj krizi 2015. sa tom idejom da tim ljudima treba pomoć, da su to ljudi koji su ovdje došli kucat na vrata. Mislim, ako bi iko to trebao razumjeti, to bi trebali mi razumjeti kao ljudi koji su prošli kroz takvu vrstu krize, gdje su ljudi iz Hrvatske bili izbjeglice, gdje su ljudi iz Bosne i Hercegovine dolazili u Hrvatsku kao izbjeglice i gdje postoji neko, da tako kažem, primarno iskustvo koje i kakva je to tragedija. Da. Za razliku od Angele Merkel, koja je sada, kao što ste i sami rekli, na neki način stišala svoj glas, postaju sve glasniji ova druga strana, na primjer Mađarska, koja sada govori, eto, rekli smo vam. Iako je jasno da je situacija potpuno drugačija. Rekli ili ne rekli, oni su i u onoj izbjegličkoj krizi 2015. se ponašali potpuno isto. I to nije rezultiralo ničim. Dakle, to nije niti pomoglo, niti odmoglo ničemu, osim naravno formiranju, odnosno skretanju mađarske vlasti prema autoritarnom tipu vladavine. Takve situacije su inače za autoritarce vrlo, takav profil vladara su vrlo pogodne. Uneseš strah, kreiraš kod ljudi taj osjećaj straha, ne riješiš problem. Naročito, recimo, u Mađarskoj niko nije tamo htio ostati. Nije niko htio ostati ni u Hrvatskoj, kao što znamo, te 2015. Svi su išli prema Njemačkoj ili prema Švedskoj. Donekle još prema Austriji, ali to su bile zemlje. Niko tu nije htio ostati. Međutim, cijela ta kriza je iskorištena, sjećate se, bodljikave žice na mađarskoj granici, groznih scena. U zemlji u kojoj nijedan izbjeglica nije htio ostati, nego je samo su prolazili, ajmo reći, tuda. Ali to je apsolutno bila podloga za jačanje čvrste ruke ili za takozvanu i liberalnu demokraciju, kao što je to Orban nazvao. Drugim riječima, jedan princip, ja bih rekla, ko je jači, taj kvači. Tko je sada ta figura ili možda osovina unutar Europske unije koja ima snage i hrabrosti i autoriteta potaknuti na neke odluke? I kakva je tu uloga Andreja Plenkovića kao trenutno predsjedavajućeg? Pa,
teško je reći. U ovom trenutku ja ne vidim novu Angelu Merkel, da tako kažem. Dakle, neko koji bi imao u Europskoj uniji tu vrstu utjecaja i autoriteta. Logično je, naravno, da je najbliži tome francuski predsjednik Macron. I on je se pokušavao sa više ili manje uspjeha i više ili manje, po mom mišljenju, dobrih poteza pozicionirati kao ta osoba. Naravno, Njemačka i Francuska su osovina, uvijek su i bile osovina te najsnažnije, da tako kažem, države u Europskoj uniji. Međutim, ja ne vidim ni da on ima tu vrstu ne samo autoriteta, nego i konzistentnosti. Svi su, oni koji kritiziraju Angelu Merkel, su uvijek kritizirali da ona preoprezna je, prepolako, svaku situaciju želi sagledati sa svih strana. Međutim, pokazalo se de facto da je to funkcioniralo i da je to njoj dalo tu vrstu i autoriteta, i kad se nešto odlučilo, onda se to bavom i provelo. U ovom trenutku mislim da nemamo takvu situaciju u Europskoj uniji, iako ja bih rekla da je predsjednik Macron najbliže tome, obzirom i na snagu same Francuske i na njegov profil kao političara. On, ja bih rekla, on je politički hrabar, pitanje je samo koliko je u pravu. On se usudi i reći i nešto novo donijeti, pitanje je koliko je u pravu u kojoj situaciji. Što se tiče hrvatskog premijera Plenkovića, koji u ovom trenutku je predsjedavajući Europskog vijeća, mislim, u ovakvim temama ono što Hrvatska može i on preko njega, da tako kažem, učiniti, je dakle, neke teme možda malo pogurati više ili staviti intenzivnije na dnevni red. Čak i to ne može samostalno, ali može, a čini se da u tom smislu to i radi za barem neke teme, kao što je recimo proširenje na Zapadni Balkan, neformalno ili iza zatvorenih vrata dogovarajući sa pojedinim šefovima država ili vlada, pa onda uz njihovu podršku neke teme staviti na dnevni red. Dakle, nije neki ogromni utjecaj Hrvatske kao zemlje predsjedateljice, ali nije ni zanemariv. Ipak je, kad predsjedaš Europskim vijećem, imaš određenu mogućnost neke stvari, naravno ne koje se tebe direktno tiču, jer to nije u pravilima, ali neke koje se tiču Europe, tako da ja bih rekla da ima određenog utjecaja u najmanju ruku definiranju dnevnog reda, da tako kažem, ili agende. A kada govorimo o 2015. godini, premijeru tada Zoranu Milanoviću, danas predsjedniku, mnogi će komentirati da je on zapravo okrenuo ploču u odnosu na ono što se događalo 2015. Iako ja ću opet ponoviti, situacija, uvjeti su potpuno drugačiji. Međutim, kako komentirate njegove današnje izjave i poteze, i barem tu nije protiv toga da se vojska šalje na granicu, da tako kažem? Pa nisam sigurna koliko je za, koliko je protiv iz onog što je govorio. Meni više izgleda da je to, da se on nastoji držati onog što je rekao, a to je da se u odlukama u koje su u prvom redu vladine odluke, jer povlače i određene financijske posljedice, mislim, ne male naravno, dakle posljedice po proračun, da se neće im petljat u posao i petljat u frizuru. Ja mislim da on se u tom pogledu, barem sad u ovoj početnoj fazi, rukovodi svojim uspomenama na svoje odnose koje nisu uvijek bili najharmoničniji sa dva predsjednika države s kojima je surađivao, tako kažem, kad je bio premijer. I da je to više reflektira taj njegov stav, to je ipak u prvom redu odgovornost i posao vlade, i ja im neću tu podmetati nogu. Ali mislim da on svojim izjavama ipak kreira neku vrstu javne atmosfere, i u tom pogledu da bi dobro bilo da se drži svog
stava. Znači, slagat ću se, neću biti konfliktan, odgovornost je vladina. Kako vi gledate na te prve nekakve odluke ili teme kojima su se bavili Plenković kao premijer i Milanović kao predsjednik? Pa, moj dojam je da se Milanović kao predsjednik jako trudi stvoriti neku sinergiju između institucije predsjednika i vlade, a ne konflikt. Vi se sjećate da je on u jednom od svojih govora, ne znam je li to bilo na inauguraciji ili nakon pobjede, rekao neću biti korektivni faktor, nego konstruktivni faktor. Mislim da je to nešto što se temelji na njegovom premijerskom iskustvu i da on želi stvoriti jednu atmosferu u kojoj vrh države, bez obzira što su različite političke opcije, djeluje sinergijski, a ne konfliktno u ovim uvjetima u kojima je konflikt unutar vladajuće stranke, unutar vlade, unutar svih zapravo parlamenta, svugdje je sve nešto rovito i konfliktno, da on pokušava stvoriti barem na vrhu tu neku sinergiju, što ja ocjenjujem pozitivnim, samo ne treba pretjeravati, da tako kažem. A te 2015. godine, ako se vratimo unatrag, sjećamo se eto kako je to sve izgledalo, je li kod tadašnjeg premijera Milanovića bilo u jednom trenutku sumnje u to što se radi, način na koji se radi i kako se nosi s migrantskom krizom? Apsolutno ne. Ja mogu samo o svom dojmu govoriti i ono što sam iz razgovora i dogovora naših tada vidjela. To je Ranko Ostojić kao ministar unutrašnjih poslova vodio briljantno. Apsolutno briljantno. Mislim, možete mnoge stvari kod svakog od nas uvijek kritizirati, neke aspekte. U tim uvjetima je Hrvatska i sebi i Europi, ja bih rekla, osvjetlala obraz. Naravno, to nije naišlo na oduševljenje kod mnogih drugih članica Europske unije, jer bi oni, po logici brigo moja pređi na drugoga, bili rađe da mi tučemo ljude i tjeramo ih sa granice, zato da oni nemaju poslije taj problem. Međutim, objektivna tada je situacija bila da ti ljudi su prolazili. Dakle, kroz Hrvatsku je u ta tri mjeseca prošlo negdje blizu 500.000 ljudi. Bez jednog incidenta, bez bilo kakvog negodovanja lokalnih ljudi u Slavoniji gdje su bili ti izbjeglički prihvatni centri, sa jednom stvarno humanim odnosom i policije i vojske koja je pomagala, dakle nije bila na granici, nego je pomagala u prihvatnim centrima izbjegličkim. Vrhunski odrađen posao. Kažem, kao što je poznato, nijedno dobro djelo ne prolazi nekažnjeno, tako da je sigurno bilo, i sjećam se tih negodovanja, neformalnih, ne javnih, ali ispod žita od drugih država članica, jer zašto da oni se izlažu, a Hrvatska nije imala kut. Mislim, niste mogli ljude zaustaviti u Hrvatskoj jer naprosto nisu htjeli tu ostati. Kao što nisu htjeli ostati ni u Sloveniji, uglavnom su htjeli otići svi do Njemačke. I tad je naša politika bila apsolutno prvo zajednička i drugo konzistentna. Ja se sjećam da sam ja vodila jednu grupu veleposlanika, dakle diplomatski zbor u jedan od prihvatnih centara u Slavoniji, koji su bili duboko impresionirani kako je to izgledalo tada. Evo, poslušat ćemo, predsjednik Zoran Milanović jutros je dao izjavu, pa poslušajmo što danas kaže o tome, o vojsci na granici, o našem kontingentu u Afganistanu i o odnosima sa premijerom Plenkovićem, sjednici Vijeća za nacionalnu sigurnost. To je tajan sastanak, dakle, čak su ljudi, ali nije tajan u smislu da smo donosili odluke o ratu i miru. Ali upravo složili ste se oko nekih... Da, pa mislim, složili smo se, to je vidljivo iz priopćenja i sve u sve. Ste se složili možda o poslanju vojske na granicu? Pa nije o tome bilo ni riječi ni u priopćenju, ne?
promatramo situaciju, dakle, i nadamo se da neće nikada doći do situacije u kojoj bi na kraju policija trebala pomagati vojsci. Dakle, 2015. smo imali situaciju u kojoj je, sjetit će se toga, vojska pomagala policiji, odnosno pomagala Hrvatskoj državi. To nije možda bilo vidljivo, ali svi oni šatori, svi oni logori u kojima su ljudi smještani i organizirano transportirani dalje, to je vojska. To je radila Hrvatska vojska. Dakle, Hrvatska vojska je 2015. godine bez ikakvog zakonskog okvira praktički radila ogroman posao. I zato je malo političke ovoga buke 2016. godine dovelo do toga da se taj zakon promijeni, da se predvidi da Hrvatska vojska može pomagati Hrvatskoj policiji, ali ona je to radila i ranije, a nikakve u stvari mi procedure i pravila djelovanja tu nemamo. Tako da u ovom trenutku vojska na granicama nije aktualna, ali kao što u ovom trenutku kažem. Jer kao što ste vidjeli ni u priopćenju koje je usuglašeno sa Vijeće za nacionalnu sigurnost, o tome nema ni riječi. Dakle, to vam dovoljno govori. Čak su mnogi političari, prije svega suverenističke, koji objašnjavaju da je njihova ideja da se promijeni zakon, odnosno da se u slučaju krize dozvoli vojsci nekakve drugačije ovlasti, kao što je to napravila Slovenija. To mora biti promijenjeno u Hrvatskom ustavu. Zna se koje su zadaće Hrvatske vojske. Ona štiti cjelovitost, neovisnost i suverenitet Republike Hrvatske. To su vrlo, vrlo teške kategorije i migrantska kriza ih ne ugrožava. U Sloveniji je to napravljeno tako da se vojnici granicom šetaju zajedno s policajcima, policajci su naoružani, a vojnici nisu. To je ta taktika odvraćanja Slovenije koja je operetna. Dakle, ja ne želim hrvatske vojnike sa rukama u džepovima na granici. Ne želimo ih ni sa oružjem, ali za sada za to ne vidimo potrebe. A šta sutra može biti, sutra vjerujem ništa. Zato smo na Vijeću za nacionalnu sigurnost i razgovarali u ovim tonovima i to je vrlo jasno i preljeva se i kroz naše priopćenje koje je vrlo, ja bih rekao, umirujuće i to s razlogom. Mislim da sam sve rekao o tome. Dakle, danas jedan kontingent ide u Afganistan, je li to zadnji? Pa vjerojatno je. Vjerojatno je. Rekao sam i ponovit ću, dakle nisam htio rušiti sustav koji ipak nastaje od 16 godina i ne potpisati odluku o odlasku hrvatskih vojnika u Afganistan svega 2 tjedna nakon što sam preuzeo dužnost. Međutim, ta odluka vrijedi otprilike pola godine i nakon toga, a naročito u svjetlu ugovora između SAD-a i Talibana, naš posao je tamo gotov. A naročito zato što te ugovore je SAD potpisao u vlastito ime, a u ime afganistanske vlade koja u tome nije sudjelovala, mi još manje, prema tome bit ćemo tamo i mislim da je to zaista vrlo korektno sljedeće pola godine. A onda, naravno, razgovarat ću cijelo vrijeme i sa premijerom i u principu s premijerom, ministrom obrane. To je to. Dakle, to je odluka koju politika mora donijeti. Ne vojska i ne naši saveznici, i ne NATO i ne Sjedinjene Američke Države u naše ime, bez našeg znanja u pregovorima za koje nismo znali da se odvijaju. Dakle, to je pravo Sjedinjenih Američkih Država. Mi smo 16 godina dali svoj obol toj misiji. Osobno sam sudjelovao u prvom odlasku Hrvatske vojske u ožujku 2003. godine, tada u Afganistan. I prošlo je 16 godina i Amerikanci odlaze i otići će i to više nije naš posao. A vi me pitate za hrvatsku vojsku na granicama. Ni to trenutno nije opcija. Međutim, šta ako jednog dana bude? Tko će raditi? Vojska koja je u Afganistanu? Naša vojska je potrebna ovdje. Evo, čuli smo dakle izjavu predsjednika Zorana Milanovića, možemo malo prokomentirati. Dakle, i dalje kad se radi o vojsci na granici, on kaže vidjet ćemo, razgovarat ćemo, za sada to nije opcija jer nema ni nikakvog pretjeranog razloga, međutim ostavlja otvorenu tu mogućnost da se to ipak jednog dana može dogoditi. Mislim, ostavlja otvorenu mogućnost jer je to već premijer bio rekao kao jednu opciju i po mom mišljenju ne želi ga dezavuirati ili tu doći u konflikt, što je dobra poruka društvu da tu se oni ne svade i čupaju, nego da pokušavaju zajednički nešto voditi, kao što sam rekla, pogotovo u ovim nestabilnim vremenima. Međutim, vojska na granici, što se tiče izbjeglica, nema šta raditi. Šta će raditi? Pucat u djecu, mislim. Šta će raditi? Nema šta raditi. Dakle, policija, hrvatska policija je iz mog vlastitog iskustva te 2015. apsolutno
u stanju odraditi taj posao. Mislim da je zanimljivo i ovo što je oko Afganistana govorio. To je jedna misija koja svašta možete za nju reći, kao i za većinu takvih međunarodnih vojnih misija, ali za razliku od nekih drugih situacija u kojima recimo mi nismo sudjelovali kao što je Irak, tu je barem nešto postignuto. Dakle, taj apartheid prema ženama i to uništavanje žene i djevojčica koje su talibani provodili je uklonjeno. Sa svim drugim kritikama koje možete uputiti toj misiji i sa tog stanovišta ja mislim da mi možemo biti ponosni na naše vojnike i časnike koji su tamo bili i tamo radili, pa i na našu razvojnu pomoć koja je tamo bila prisutna. Ali obzirom na razvoj događaja, mislim da zaista je ta prisutnost naša, da tako kažem, više nema nekog efekta i smisla. Gospođo Pusić, hvala vam lijepo na ovom razgovoru, na gostovanju N1 studiju Živo. Hvala vam.